tu idemo. Zabrana za kapitena ili šta? Ništa, ja se ovdje osjećam kao domaći, stvarno volim ovaj kad imamo okupljanje u Kraljevu, s obzirom da sam ja iz Vrnjačke Banje rođena u Kraljevu. Tako da bih se zahvalila svima i pozvala bih navijače da dođu sutra u što većem broju.